Idemo na kraju sjeli, Maki. Evo, pratim čovjeku kola. Dobro, kujak pit. Stajne dobro. Kome pakete u... Prekladit će se. Kako se prekladit će se? Hoćeš kuću na moru? Pa kada ću hoću prodati? Ako ovdje strelom kuću. Koja si ti budale? Najbolje skupamo. Ovo se nekada je klizno. Pa klizno ovo bojane. Čekaj malo peramo ovo. Niš? Vidi, ostavim boje. Kad imam, onda ima i nas.